Zamjenik gradonačelnika Senko Smoljan i pročelnica ureda grada Melanija Milat-Ružić danas su se u Vijećnici susreli sa crkveničkim vrtićarcima i osnovnoškolcima povodom obilježavanja Dječjega tjedna. Susret sa gradonačelnikom, odnosno predstavnicima gradske vlasti sa djecom, već tradicionalno organizira društvo Naša djeca u suradnji sa vrtićem i školama. Mi se svake godine rado odazovemo na vaše druženje praktički s vama u vašem dječjem tjednu i na poziv društva Naša djeca, normalno i škola i vrtića. Treba reći da smo zbilja ponosni na osnovne škole jednu i drugu i naš vrtić kojim smo mi osnivači za brojne nagrade i uspjehe koje postižete. Evo, jučer smo imali isto primanje profesora učenika koji su dobili nagrade na županijskom nivou, čak državnom. I evo, bilo je čak i međunarodnog takmičenja, prvenstva Europe u tehničkoj kulturi i izvrsno 8. mjesto u Europi. Ono što vi možda i znate i ne znate, mi svake godine ulažemo velika sredstva u predškolski i osnovnoškolski sustav. Sad trenutno radimo školu u Jadranovu, školu i vrtić. Investicija je preko 5 milijuna kuna i mislim da smo s time ćemo zaokružiti priču oko osnovnih škola i područnih škola u našem gradu. Investicije su i u vrtiću, tako da evo sad smo uredili dvorište, jedan dio dvorišta, nadam se da ćemo i drugu fazu dvorišta u vrtiću urediti. Imamo produženi boravak koji smo uveli prošle godine, imamo asistente u nastavi, to znate koje grad financira, i ostale aktivnosti, da ja sad ne nabrajam sve što mi u gradu podržavamo i radimo. Godine zamolili smo vas, a vi ste nam obećali odrediti očevenicu informatiku za mlađe radnje. To jest, obećali ste nam pobiti računa. Zato vas ponovno molimo i pitamo vas kada ćete nam pomoći ispuniti svoje obećanje. Svake godine škola planira šta bi trebala napraviti, šta bi trebala kupiti, a mi nastojimo praktički, možemo reći, 95% to udovoljiti. I to je tako svake godine. Zato za ovom novom proračunu, koji bude sad u 2013. godini, škola će dati svoje predloge, a mi ćemo probati ispuniti da imate još više informatičke opreme. Normalno da se informatička oprema treba obnavljati. Škole kupuju, ali većinom je to za odrasle. Znam da sad trebalo i za vas malo dječica. Ja sam Gabriela Perhađim u Smokovu. Zahvaljujem vam što nam radite novi vrtić i novo igralište. Dobro, hvala. A pitanje? A što će biti sve na igralištu? Znači, ko u svim vrtićima što ima, to će... Prečke, sve će biti. Tobogani, prečke, ljuljačke, sve. Dobro. I ove godine su djeca imala mnogo pitanja za zamjenika gradonačelnika. Kada će biti gotov novi vrtić u Jadranovu, kakva će sve biti igrala na igralištu u Jadranovu, kada će se izgraditi sportska dvorana za osnovnu školu Zvonka Cara, kada će biti otvoren Narodni dom u Dramlju, hoće li se u Crkvenici otvoriti škola šaha, oformiti teniski klub. Ja sam Josip Tomić, učenik 5. razreda osnovne škole Zvonka Cara i u našoj školi već mnogo godina moli da nam se izgradi športska dvorana i učenici treba nam jedno pare 5 minuta da dođemo do dvorane, još 5 minuta da se presvučemo, tako da ovo bi nam jako olakšalo stvar da nam izgradite športsku dvoranu u našoj školi. Kad smo mi došli u grad, ja sam pokrenuo i moj odjel, pokrenuo sam sve što se tiče školsko-sportske dvorane. Tražili smo lokaciju koja je i ono što mogu reći je da je građevinska dozvola, možemo reći za koji dan je dobivena, sve su uvjeti ispunjeni. Dvorana će biti spojena na osnovnu školu. Dvorana i nije toliko skupa koliko inače koštuju dvorane. Normalne dimenzije za veća nego u osnovnoj školi Vladimira Nazora. Ono što sad treba je
naći sredstva za to isfinancirati, otprilike jedno 7-8 milijuna kuna ta dvorana košta. I nadamo se da ćemo probati preko županije i države zajedno sa nama isfinancirati tu dvoranu. Učenici su pitali zamjenika hoće li im grad kupiti nekoliko novih računala, hoće li se u Crikvenici izgraditi bazen, te hoće li se otvoriti staro kino. Djeca iz Jadranova su iskoristila ovu priliku da se zahvale na uređenju njihova vrtića i škole koja je u tijeku. I protresi se ti sam, učini poki poki i dodirni ti svoj nos. U tome je cijeli štos. I stavi lijevu ruku naprijed, stavi lijevu ruku van. I stavi lijevu ruku naprijed i protresi se ti sam. Učini poki poki i dodirni ti svoj nos. U tome je cijeli štos. Hvala vam.